Dobar dan, dobrodošli na Red Yamato Adventures. Danas ćemo probati jednu sjekiru iz Lidla. Parkside, lagana, fina, kompaktna sjekirica. Vidjet ćemo kako radi i kako se ponaša u realnim uvjetima za pripremu drveta za potpalu. Čisto pristojno. Iskreno rečeno, meni je to jednostavnije raditi sa nekom skramom ili čak nožem. Priprema drveta sa sjekirom, baš i nije nešto jednostavno. Ali lijepe feather sticks, evo radi, oštra je sjekirica, fino. Cijepa je velike cijepanice, to smo isto mogli vidjeti. Ovdje ima gore ovaj dio koji izlazi. O, pristojna! Nije preteška. Nešto za pripremu vatre smo napravili. Ova sjekira, pa mogu reći da ima čisto dobar performans s obzirom na cijenu. Mislim da će biti korisna kao mala sjekira u kampu ili možda čak u prirodi, ali iskreno nisam pobornik nošenja sjekire, jer sve što mi treba za pripremu vatre mogu napraviti s nožem i recimo sa skramom, koja je puno kompaktnija, jednostavnija i može se koristiti za više stvari. Lidlova sjekira. Iskreno sam zadovoljan sa performansom ove sjekire. Nisam očekivao da će biti tako dobra, oštra i solidne velike cijepanice može cijepati. Da ne pogađate, ja ću vam otkriti janjetina ispod peke. Nadam se da će nas vrijeme poslužiti, iako je najavljena tek popodne kiša, već su bili neki lagani pljuščići. Morali smo se pomaknuti pod krov, jer sprema se kiša. Tako da, evo ga, tu smo.
Krumpir. Zadnji čas smo se pomaknuli jer upravo je počela kiša ozbiljnije padati. Ovo je bila dobra odluka da se pod krov pomaknemo. Kontrola. Quality control. Je pečeno? Je, ali pustite još malo. Još? Uh-huh. Sat i pol, ljudi dragi. Još ćemo pustiti 15 minuta i to je to. To je to. Gotovo. Da mogu miris dočarati, uf, i ovaj toč, a pazite vi taj toč. To je to. Malo smo vam prezentirali sjekiru iz Lidla, malo smo pripremili drva i napravili peku, janjetina ispod peke za 1. svibnja, 1. maj, praznik rada. Ako još niste, pretplatite se na kanal Radio Moto Adventures, zapratite stranicu isto tako i na YouTube-u i na Instagramu i Facebooku. I do nekog idućeg videa, lijepi pozdrav, a mi ćemo uživati ovome što smo pripremili. Pozdrav, bok!